Prema službenoj statistici Ministarstva zaštite okoliša i energetike, smatra se da jedna osoba godišnje proizvede oko 400 kg otpada, te da 80% kupljenih stvari upotrijebi samo jednom. Takve navike dovode do neučinkovitog gospodarenja otpadom, te se procjenjuje kako se tijekom 10 godina baci sirovina vrijednih preko 5 milijardi kuna. Kako bi se slično ponašanje izbjeglo u budućnosti, s edukacijom je potrebno započeti od malih nogu, što je danas učinjeno u Rovinjskom dječjem vrtiću Neven, u kojem je održano predavanje o gospodarenju otpadom. U sklopu predavanja održana je i predstava na temu recikliranja. Mi smo danas praktički domaćini jedne faze ovog projekta koja je osmišljena za djecu sa jednom prigodnom predstavom, sa uvijek interesantnom i edukativnom temom koja se tiče gospodarenja otpadom ili kako bi naša djeca jednostavnije rekli briga o zaštiti okoliša i kako pravilno čuvati, ali u našem vrtiću poznato i koristiti ono što je za mnoge otpad. Danas ćemo imati priliku, znači 200 mališana, vidjeti predstavu koja će govoriti o otpadu, ali će oni svi sa ove predstave otići sa jednom vrećicom koja ima vrlo edukativan i prigodni materijal koji vidite ovdje negdje iza mene. Zahvaljujem na tome gradu Rovinju, općinama Kanfanar, Žminj i Bale, komunalnom servisu koji su inače naši suradnici u takvim projektima i edukacijama i uvijek nas uključuju. U ovim vrećicama djeca će dobiti materijal, prije svega platnenu vrećicu sa porukom svi nosimo platnete vrećice, zaboravimo na najlonske vrećice koje poslije dugo vremena ostaju u prirodi, ugrožavaju i pogotovo životinjski svijet, more i prirodu općenito. Vrlo interesantne bojanke koje upućuju i prigodni materijal koji upućuju na koji način i na koje mjesto se u kakve kontejnere odlaže i koja vrsta smeća, a naši mališani to već uredno znaju jer oni to rade od najranijeg uzrasta. Ono što je posebno interesantno za djecu, uz još jednu prigodnu bojanku, ovdje je jedna posebna olovčica koja ne samo da služi za pisanje, nego u ovom zelenom čepiću ima sačuvane sjemenkice bosiljka koje svako dijete može posijati i vidjeti kako će biljka izrasti i koja će u stvari biti jedan simbol kako u stvari sve u prirodi možemo iskoristiti. Što još reći? Ovo je tema koja je djeci jako interesantna, inače mi u vrtiću nastojimo da upravo od najranije dobi učimo djecu na pravilno ponašanje i zaštitu prirode i okoliša, ali jednako tako dajemo primjeri djeci i roditeljima kako i na koji način se jako puno materijala može iskoristiti u edukativne svrhe. Puno naših igračaka, igara, pa čak i kostima za određene manifestacije, za maškare se radi od otpadnog materijala, od papira, od različitih boca, od različitih stvari. Evo i u prostoru u kojem se danas nalazite vidjet ćete da je sve to u stvari iskorišteno i da djeci to budu inače puno puta interesantnije stvari i igre nego one koje su gotove i koje su kupljene. Zašto? Prvo iskoristimo materijal koji je otpadni, drugo djeca sama sudjeluju u izradi takvih igračaka i onda su im oni puno primamljiviji, privlačniji i interesantniji. Što to stvara za budućnost? Pa evo, ja vjerujem da za budućnost ovo što se mi sada susrećemo pa razmišljamo o tome kako ćemo što, pa nam postaju oni banalni životni problemi, kako ćemo sad u kući imati 3 kante pa odvajati otpad, mislim da ove generacije i ove djeca s time neće imati nikakvih problema jer će oni od najranije dobi živjeti s time i njima to postaje jednostavno nešto prirodno, jedna navika, pa čak im se divim na tome da nas znaju i naš odrasle ponekad upozoriti da griješimo ili pogrešno bacimo. I u stvari njima će to postati način života i oni sigurno neće imati problema niti će stvarati veliku polemiku oko toga kako ćemo se sada i kamo i gdje staviti određeno smeće i kako u stvari brinuti o tome da smeća bude što manje. Kompostiranje otpada vrlo je aktualna tema i to je isto nešto što nas očekuje u budućnosti, pogotovo u području grada Rovinja i susjednih općina, mogućnost građana da svoje komposte također uzmu na odlagalištu. Tako je, pa evo i mi kao institucija i inače u vrlo dobroj suradnji sa gradom i komunalnim servisom
smo uvijek prvi oni kojima nam se nude takve nekakve mogućnosti, tako da smo i mi za naše objekte dobili kompostere i polako, postupno ćemo i krenuti u taj dio da se recimo i ono što nam ostaje od kuhinja, od onog što ostane kada djeca jedu voće ili sve ono, u stvari prikažemo kako se to može iskoristiti, pa u jednoj viziji djeca za sada sade cvijeće, ali ima i onih objekata koji rade svoje nekakve male vrtiće, pa posade određeno začinsko bilje, povrće i tako. I to su u stvari iskustva koje ostaju za cijeli život i nekakve navike koje se stječu od najranije dobi. Opet tu sa ekologijom stvaramo neke drugačije i bolje ljude za buduće generacije. Pa evo, tako je. Kažemo svi da u stvari smo mi ljudi, čovječanstvo u stvari na nekakav način uništavamo prirodu, a stalno žalimo za time što bimo htjeli i veselimo se u stvari kad vidimo kako je lijepo biti u prirodnom okruženju. Mislim da ove generacije će sa takvim pristupom promišljati na nekakav drugačiji način i da će u stvari biti oni odgovorni građani i brinuti o prirodi i okolišu. Mi sada trebali bismo brinuti za njih, a oni će u stvari biti oni koji će brinuti za neke nove generacije njihove djece i vjerujem da će u tome imati već od najranije dobi puno iskustava, dobrih poruka i saznanja. Projekt se zove Otpad odvoji pa održivo gospodari. I projekt sufinancira Evropska unija iz kohezijskog fonda. U stvari tu imamo jednu vrijednost cijelog projekta je preko 500.000 kuna. Bitno je napomenuti i cilj u stvari ovog projekta je u stvari podizanje svijesti građana o važnosti učinkovitog gospodarenja otpadom. Kroz edukaciju, kroz edukaciju koja se provodi po temama sprječavanja nastanka otpada, pravilnog odvajanja otpada u kućanstvima i kućno kompostiranje. Bitno nam je, ovaj cijeli projekt je bitan zbog toga i najbitnije nam je educirati mlade. Bitno nam je još isto tako reći, nedavno smo isto proveli jednu akciju, znači išli smo sa školama, osnovnim školama iz Rovinja, išli smo po našim odlagalištima, išli smo pokazati im kako mi to radimo, reciklažno dvorište na Gripolama. Kako vi to radite? Pa mi radimo, kako radimo? Radimo tako da tamo selektiramo otpad. Znači tamo dobijamo na ovom reciklažnom dvorištu na Gripolama, sakupljamo sav otpad koji nam građani donesu i uglavnom već tamo imamo način kako to odvojiti. Uglavnom, želimo građanima reći da pokušaju sami kući već prije nego što bace otpad, da malo poraspodijele taj otpad, znači selekcija otpada, koji se kasnije sakuplja sa naše strane. A u tom reciklažnom dvorištu oni mogu doći i odložiti svoj otpad, do jedne količine, znači imamo i mi jednu određenu količinu koju možemo primiti, a isto tako imamo još jedan dio, znači gdje se taj otpad selektira i kasnije se vozi za u odlagalište Kaštijun. Znači tamo nosimo naše veće količine koje sakupljamo okolo po gradu, recimo sa plastiku, staklo i sav taj drugi i miješani i biorazgradivi otpad kojeg odvozimo kasnije za Kaštijun. I tamo na odlagalištu Lokva Vidoto to selektiramo i onda se kasnije odvozi za Kaštijun. Mališani su sa zanimanjem usvajali nova znanja. Moramo razvrstavati smeće, da neko smeće nečeme služi, da moramo biti dobri prema prirodi, da ne bacamo smeće, da recikliramo. Ne smijemo bacati na podu smeće, jer trebaš uvijek baciti u smeće. I ako mame i tate zaboravaju ići baciti u smeće, samo ti njima reći, onda će oni znati. Da više ne bacaju nikad to smeće u prirodu, onda neće više imati nećemo imati ni cvijeće, nećemo imati ni pčele, neću raditi med i nećemo imati više meda.
Projekt je započeo u siječnju prošle godine u okviru Europskog operativnog programa Konkurentnost i kohezija s naglaskom na edukaciju i informativno-obrazovne aktivnosti povezane s prikupljanjem otpada. Zapravo s ovim projektom samo nastavljamo nešto što je grad Rovinj davnih godina, prije 10 i više godina započeo u dijelu koji se odnosi na edukaciju stanovništva i od najmlađe životne dobi, od djece u vrtićima i školima, a vezano uz selektivno otkupljanje otpada. To je nešto što u gradu Rovinju zapravo dugi niz godina postoji, a ovaj projekt nam je, evo prijavom ovog projekta samo smo nastavili raditi i neke nove aktivnosti uveli koje se tiču edukacije stanovništva i djece. Rekli ste da to sve krenulo prije 10 godina. Kako je to krenulo i kakvi su bili ti počeci? Pa počeci su bili na način da je komunalni servis zajedno sa gradom Rovinjom provodio aktivnosti, znači sa ciljem da se čim više radi na smanjenju komunalnog otpada i isto tako da se osvijesti građane koliko je važno selektivno prikupljati otpad. Davnih godina smo mi već te kante o kojima se sada puno priča. Građani grada Rovinja su ih imali u okviru krugu svojih okućnica i kompostere. Znači ta svijest se dugi niz godina razvijala, tako da i djeca su imali prije 10 godina projekte koji su se provodili u vrtićima i osnovnim školama i imaju i na ulazu u vrtiće već mediće, delfiniće u kojima su se prikupljali ti plastika, papir i drugi otpad. Onda je ovaj projekt zapravo samo šlag na torti cjelokupne edukacije dugogodišnje. Da, ovaj projekt novac. To je novac koji je dobiven, budući da je to sad ova tema veoma aktualna. Međutim, ne govorimo o nečemu što je u potpunosti novo. Problem postoji sa tim poimanjem proizvodnje smeća i raznog tog komunalnog otpada. Međutim, svijest o važnosti toga mislim da u našoj sredini zaista postoji i da se evo samo nastavljamo svi zajedno od najmanjih pa do nas odraslih građana na način na koji možemo doprinijeti, nastavljamo raditi na tim stvarima. Prekomjerno odlaganje otpada moguće je smanjiti mijenjanjem sitnih navika, kao što je racionalno kupovanje proizvoda u rinfuzi, višekratno korištenje proizvoda te biranje većih pakiranja umjesto više manjih. Jedna je od poruka i zaključaka projekta prezentirana danas jezikom razumljivim najmlađima.